Najgori osjećaj je kada saznaš da nekome nisi značio onoliko koliko si mislio, a onda se jednostavno osjećaš glupo što ti je toliko stalo. Želio bih da mi nije stalo, ali jest. Previše mi je stalo. Ponekad je jedini razlog zbog kojeg ne puštaš ono što te rastužuje taj što je to bila jedina stvar koja te usrećivala. Samo si jednom želio ne biti jedini koji se boji izgubiti onog drugog. Boli spoznaja da te nikada neće gledati na isti način kao ti njih. Ali nevjerojatno je kako ti netko može slomiti srce, a ti ga i dalje voliš sa svakim razbijenim dijelom. Tužno je kada netko koga si poznavao postane netko koga samo poznaješ. Ali nećeš dobiti ono što stvarno zaslužuješ ako si previše vezan za stvari koje bi trebao pustiti. Možeš nekoga istovremeno i voljeti i liječiti se od njega. Jedan od najtežih zadataka na svijetu je izbrisati iz srca nekoga koga voliš. A još je teže zaboraviti nekoga tko ti je dao toliko toga zapamtiti. Ali ponekad jednostavno moraš prihvatiti da neki ljudi mogu ostati samo u tvom srcu, ali ne i u tvom životu.